Haj, kad sam bila mala, vjerovala sam da igračke zapravo žive po noći, kad ja spavam. I da se one vrlo dobro zabavljaju dok ja spavam, a kad se probudim odjednom su mirne i svaka igračka na svom mjestu. Tako je dijelom nastala i ova priča gdje su moje igračke, u kojoj je glavna junakinja Dorica. Ona se probudi i odjednom nema njezinih igračaka. I ona je prestrašena što se dogodilo, gdje su nestale. Ajme, neću vam ispričati kraj, koji je zapravo jednostavan, ali ona nađe naravno svoje igračke i sad, evo, zapravo je moja priča nastala iz tog mog sjećanja na djetinjstvo i toga što i dan danas volim igračke. Jedino sad nekako ipak znam da one po noći se baš ne zabavljaju, nego ostanu na onim svojim mjestima na koja smo ih stavili.